Nastavljamo našu poruku na temu Isusova pitanja. Dakle, Isus, smo rekli, postavlja često puta pitanja. I traži naravno od nas da razmišljamo i damo neke odgovore. I počeli smo, ako se sjećate, ovu našu trilogiju sa onim pitanjem kad je Bog upitao Salomona, što želiš da ti podarim? Pa smo onda došli do ovih pitanja koje Isus postavlja i prošli put smo prošli, mislim da 5 pitanja koja mislimo da su važna i budemo to ponovili, ali evo, prije nego počnemo, pročitat ćemo jedan tekst u kojem isto tako Isus postavlja interesantno pitanja. To je tekst iz Evanđelja po Mateju, poglavlje 14, poznati tekst, jedan od poznatijih tekstova. Stihovi 22 do 33 pod podnaslovom Isus hoda po vodi. Dakle, Matej 14, 22 do 33. I ukoliko ste pronašli ovaj tekst, da molim bih vas da ustanete. Čitamo Božju riječ. Biblija kaže: I odmah je Isus primorao svoje učenike da uđu u lađu i odu pred njim na drugu stranu, dok je on otpuštao mnoštvo. I kad je otpustio mnoštvo, popeo se na goru nasamo da se moli. A kad se spustila večer, bio je tamo sam. Ali je lađa već bila nasred mora, bacana valovima, jer je vjetar bio suprotan. A za 4. noćne straže Isus je pošao k njima, hodajući po moru. A kad su ga učenici ugledali kako hoda po moru, uznemirili su se, govoreći, to je duh. I od straha su vrisnuli. Ali mi Isus odmah progovorio te rekao: raspoložite se, ja sam, ne bojte se. A Petar mu je odgovoriši rekao: Gospodine, ako si ti, naredi mi da dođem k tebi po vodi. A on je rekao: dođi. I kad je Petar izašao iz lađe, hodao je po vodi da dođe k Isusu. Ali kad je ugledao žestog vjetar, uplašio se i pošto je počeo tonuti, povikao je govoreći: Gospodine, spasi me. A Isus je odmah pružio ruku i uhvatio ga, pa mu rekao: o malovjerni, zašto si posumnjao? I čim su ušli u lađu, vjetar je prestao. Na to su se oni u lađi primakli te mu iskazali štovanje govoreći: doista ti si sin Božji. Oče nebeski, hvala ti za tvoga sina Isusa Krista i hvala ti da je on došao na ovaj svijet da bi uzeo naše grijehe na sebe i da bi nas poučio. Hvala ti na tome, Gospodine, i hvala ti da si ti onaj koji si dao samog sebe da bi mi mogli živjeti. Hvala ti na tome i molim te da nam blagosloviš, da nas dotakneš u srca, da nam pomogneš da se približimo tebi, da budemo oni koji će živjeti za tebe, koji će biti dobri svjedoci na ovom svijetu. Molim te to u ime našeg spasitelja, Gospodina Isusa Krista. Amen. Izvolite sjesti. Evo, već vidite ovdje jedno interesantno pitanje. O malovjerni, zašto si posumnjao? Zašto si posumnjao? Ali evo, malo pogledamo ona pitanja kratko samo da se podsjetite od prošli put što smo prošli. Rekli smo da je Isus postavio negdje više od 330 pitanja. Često puta je na pitanja koje su mu drugi uputili odgovorio pitanje. I to smo govorili prošli put. Ali ova interesantna pitanja koja, evo, upućuje svakom čovjeku, upućuje i nama danas. Evo, sjećate, prošli put prvo pitanje je bilo kad su oni učenici krenuli, za njih pitaju što tražite? Što tražite? Isto tako i danas ljudi pita Bog što tražite? Što tražite? Što hoćeš od svog života? Isto tako i nas kršćane pita što tražiš? Što hoćeš od svog života? Hoćeš li ići za Isusom ili ćeš ići za ovim svijetom? Dalje, važno pitanje koje je uputio tamo kad si pitao što ljudi govore, tko sam ja?
Pa su sad učenici govorili, jedan kaže da si Ilija, drugi da si jedan od proroka i tako dalje i tako dalje. I onda ih je on pitao. Ali što vi kažete, tko sam ja? To je pitanje koje Bog postavlja svakom čovjeku. Ali što ti kažeš, tko sam ja? I dobro pitanje. Za nevjernike i za vjernika. I za nas, koji smo njega prihvatili, koji znamo da je naš spasitelj. Isto moramo odgovoriti na pitanje što vi kažete, odnosno što ti kažeš, tko sam ja. Jako je važno da znaš tko je Isus. I rekli smo da je Isus onaj koji se objavljuje kroz pismo, kroz Bibliju. Kroz Bibliju. Sjećate se dalje, pitanje treće je bilo, Isus tamo govori sestrama Marti i Mariji, odnosno samo Mariji, ja sam uskrsnuće i život, tko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. I svaki koji vjeruje u mene nikada neće umreti. I sad ide pitanje, vjeruješ li ovo? Vjeruješ li ti Isusovim riječima? Ili ti to samo lepa literatura dok čitaš? Ili vjeruješ Isusovim riječima? Jako važno pitanje, vjeruješ li ovo? Vjeruješ li ovo što je zapisano u Bibliji? Ja vjerujem. Od prve do zadnje riječi, od prvog do zadnjeg slova. I nema tu nikakve simbolike, nego vjerujem doslovno. Ono što piše u Bibliji. I vjerujem da je Bog sačuvao svoju riječ. Vjeruješ li ti ovo? Četvrto pitanje. Sjećate se tamo kad je učenicima rekao zašto ste plašljivi malovjerni? Kad je utišao tamo onu oluju. Zašto ste plašljivi? Najčešće zapovjed smo rekli ne boj se. Nemoj se plašiti. Nemoj biti plašljiv. Jer nam Bog nije dao duha strašljivosti, nego snage i ljubavi i zdrave pameti. I onda smo došli do još jedno pitanje koje smo kratko pogledali. A to je jedno interesantno pitanje kad je Isus tamo došao do onog koji je bio tamo uzet, ležao u onom kupalištu. I onda ga je pitao, čovjek tamo ležao ne znam koliko godina, želiš li ozdraviti? Jako interesantno. Ja vjerujem da Bog nas danas pita, želiš li ozdraviti? Želiš li stvarno ozdraviti? I evo, sada prelazimo na ovo pitanje do kojeg smo danas došli. Zašto si posumnjao? O malovjerni, zašto si posumnjao? I ako se sjećate, prošli put smo govorili o tome da često puta ide zajedno malovjernost sa svim ostalim, dakle, ovdje sa sumnjom, prije sa nevjerom. Dakle, uvijek smo to povezivali, dakle, sa nedostatkom vjere. Ali ovdje kaže, zašto si posumnjao? I često puta i mi u našem životu vidimo neko čudo. I Bog napravi čudo. I onda, nakon toga, što se događa? Jednostavno zaboravimo to. Zaboravimo i nemamo više vjere. Počinjemo sumnjati. Sumnja je nešto što nas može itekako poljuljati. Evo vidimo, ovo je interesantno tu. Ovaj događaj smo puno puta tumačili. Ali trenutak u kada je posumnjao je bio trenutak kad je ugledao žestok vjetar. Ugledao je. Znači pogledao je prema vjetru, nije više gledao prema Isusu. Prema žestokom vjetru i onda što se dogodilo? Počeo je tonuti. Opet s druge strane, moramo gledati da je Petar bio uz Isusa jedini koji je hodao po vodi. Dakle, interesantan je taj Petar i njegov karakter. On se okuraži, krene, za tebe ću svoj život dati, za tebe ću smrt ići. Što mu Isus rekao? Prije nego pjetao za kukuriće, znači prije jutra. 3 put ćeš me zatajiti. Zanijekati. Interesantno. I kad mi mislimo da
smo na vrhuncu vjere, itekako možemo pasti. Ali ovdje, interesantno, ovdje da je posumnjao. Dakle, posumnjao u Isusa. Nemojte sumnjati. Gledajte Boga. Sumnja dolazi od đavola. On želi da sumnjaš. On želi da posumnjaš u Božju riječ. Nije li Bog rekao, kad se tamo pojavio Evi i Adamu, nije li Bog rekao i onda izmijeni? On želi posijati sumnju u naše umove. Da ne vjerujemo Bibliji. Da kažemo, pa nije baš to sve istina. Pa nije, to su ljudi mijenjali tu riječ, pa nije moguće da je to 2000 godina ostalo tako zapisano. To su ljudi promijenili, to su bili različiti prepisivači i tako da. Ljudi mnogi sumnjaju u Božju riječ. Sumnjaju u Boga, u Božju snagu. Bog je moćan. I Bog može učiniti to da danas imamo njegovu riječ onako kako trebamo imati. I evo, to nas dovodi do ove jako važne isto točke gdje Isus postavlja pitanja svojim učenicima i ljudima koji su slijedili, farizejima, saducejima i tako dalje. Često puta postavlja pitanje koje se tiče Božje riječi. Kaže, niste li čitali? Evo, ja sam tu izvadio neke tekstove, to ću vam sad pročitati, ne morate tražiti. U Mateju 19.4, a on im je odgovorio rekavši, niste li čitali da onaj koji ih je stvorio u početku, stvorio ih je muško i žensko? Amen. Jako aktualan tekst. Ali danas ćemo se usredotočiti na ovo, niste li čitali? Zatim Luka 6.3, na to im je Isus odgovorio rekavši, niste li čitali što je učinio David kad je ogladnio, on i oni koji su bili s njim? Marko 12.26, a što se tiče mrtvih, da uskrsavaju, niste li čitali u knjizi Mojsijevoj, kako mu iz grma Bog rekao govoreći, ja sam Bog Abrahamov i Bog Izakov i Bog Jakov. Dalje Matej 12.5, ili zar niste čitali u zakonu kako u dane šabata svećenici u hramu oskvrnjuju šabat, a nedužni su? Marko 12.10, a niste li čitali ovo pismo? Kamen koji su graditelji odbacili postao je ugaoni zaglav. Često puta, to su samo dio zvukao, često puta Isus postavlja pitanje, niste li čitali? Znamo da su da su Židovi čitali Stari Zavjet. I bili su tamo pismoznanci koji su poznavali zakon. Znači pismoznanci koji su baš proučavali pismo, Stari Zavjet i tako dalje. I često puta ih on upravo vraća na temelj. Niste li čitali? I danas je za nas to jako važno. Niste li čitali? Nemojte slušati sa strane ili što drugi kaže. Razgovarat ćemo o Bibliji, o svim pitanjima vjere, prakse, na temelju Biblije, na temelju teksta biblijskog, a ne na temelju nečijih ideja i tako dalje. I moramo tu kratko pogledati ovaj tekst Evanđelje po Luki, poglavlje 10. Evanđelje po Luki, poglavlje 10, stihovi 23 do 28. Odnosno 25 do 28. Dovoljno. Biblija kaže, i gle, ustao je neki zakonodavac pa ga iskušavao govoreći, učitelju, što moram činiti da baštinim život vječni? On ga je upitao, što piše u zakonu, kako čitaš? A on je odgovorio rekavši, ljubi Gospodina Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom snagom svojom i svim umom svojim i bližnjega svoga kao samog sebe. A Isus mu je rekao, ispravno si odgovorio, to čini pa će živjeti. Interesantno.
Ispravno je odgovorio, Isus ga je pohvalio, ispravno si odgovorio. Ali ga je pitao što piše u zakonu, kako čitaš. Jako interesantno. Zakonoznanac, jedan od mudrih, koji nije rekao moram obdržavati ovo, moram obdržavati šabat, nego je rekao ljubi Gospodina svoga i ljubi bližnjeg svoga. To je ono što je Isus kasnije rekao, da o tim zapovjedima visi svi proroci i zakon. Dakle, vidimo da je ovaj čovjek razumio bit. I pitanje znači, da li mi razumijemo bit? Bit je ljubiti Gospodina i ljubiti bližnjeg svoje. To je bit. Kako čitamo? Što piše u zakonu? Što piše u Bibliji? Što si ti pročitao u Bibliji? Što si ti u Bibliji pronašao? Dobro pitanje za svakog od nas. Da li si pronašao Božju ljubav i ljubav prema bližnjemu ili si našao nekakve zakone koje moraš tu držati da bi ti kao ugodio Bogu? Nažalost, ideja mnogih religija je da žele na pogrešan način ugoditi Bogu. Držanjem nekakvih zapovjedi, žrtvovanjem. A što kaže Bog? Da mu je važnija poslušnost, a ne žrtva. Dakle, poslušnost Bogu, poniznost pred Bogom i tako dalje. I naravno to nas dovodi do onog važnog. Koliko nam je Biblija važna u životu? Jesi li ili nisi li čitao u pismu, u Bibliji? I to bi trebala biti vodilja u našem životu. Da čitamo Bibliju. Da nam Bog da odgovore kroz Bibliju. Da spoznavamo sve što moramo spoznati o Bogu i možemo spoznati kroz Bibliju. Niste li čitali? I često puta nam to pomaže u praktičnom životu. Znate zašto? Zato jer ti Biblija pomaže kad ne znaš što bi učinio. Kad se nalaziš u nekoj prekretnici u životu, kad se nalaziš u teškoj situaciji, Biblija ti daje odgovor. I zato moraš čitati i tražiti odgovor. Od onih općenitih, naravno, kada padneš u problem, normalno da se ideš moliti Bogu i tražiti Božju pomoć. Nažalost, mnogi to isto zaboravaju. Padnu u problemi, rješavaju na svoj način. Kad padneš u problema, bit ćeš problemi, bit ćeš. Da li si bogat, siromašan, lijep ili bilo kakav, bit ćeš u problemu. I onda trebaš zavapiti Bogu. I onda trebaš tražiti odgovore kroz Bibliju. Niste li čitali? I onda, što je Isus učinio u takvim situacijama? Što ja moram učiniti? Što Biblija kaže? I to će ti pomoći u čisto praktičnom životu. Od svega. Ima tu interesantnih tekstova, ali možemo evo pročitati onaj najpoznatiji tekst iz 2. Timoteja, poglavlje 3, 16 i 17, to znate, ali pročitat ćemo. 2. Timoteju, 3, 16 i 17. Svako je pismo od Boga nadahnuto i korisno za nauk, za ukor, za popravljanje, za upućivanje u pravednost, da čovjek Božji bude savršen, potpuno opremljen za svako dobro djelo. Interesantno da je ovdje nauk na prvom mjestu. Korisno za nauk. Kako možemo znati što Biblija uči? Tako da čitamo Bibliju, da proučavamo. Pismo je korisno za nauk. Nauk je važan, ljudi. Danas živimo u svijetu kao ovo nema veze, kaj ti vjeruješ, kaj ja vjerujem, sve je to isto. Nauk je važan, evo, to Biblija kaže. Nemojte misliti da ja želim sad raditi tu podjele među kršćanima i... Ali bez pravog nauka nema istinske ljubavi, nema istinskog duhovnog rasta, niti bilo što. Dalje, dobro je za ukor. Kad čitaš Bibliju, ako ne osjećaš taj blagi ukor, onda nešto nije u redu s tobom. Onda nešto nije u redu s tobom. Jer Biblija te kori. Ali kori na način da te želi popraviti. Mnogi propovjednici danas kore s ispruženim prstom, ti si takav,
Biblija te kori, ali u ljubavi. Hvala Bogu da je tako uspio napisati Bibliju da nas kori. Za popravljanje, naravno. Želiš se popraviti u životu. Želiš biti bolji. To bi trebalo svakom biti cilj. Upućivanje u pravednost, da. Kako živjeti. Biti nalik na Isusa. Obući Isusa u pravednost i tako dalje. Dakle, sve to nalazimo u pismu. Sve nalazimo u pismu. I zato nam je ovo jako važno pitanje. Niste li čitali? Niste li čitali? Što piše u Bibliji? Kako čitaš? To je ono što te Bog pita. To je ono što ti Isus danas upućuje pitanje. Što piše u Bibliji? Kako čitaš? To je dobro. Kako čitaš? Danas ima ljudi koji čitaju Bibliju, ali na krivi način. Ne razumiju. Kako čitaš? Tako da vidiš slovo ili da vidiš duh koji je iza toga? Da te duh sveti vodi. Kad čitaš Bibliju, da li vidiš unutra samo zabrane i zapovjedi ili vidiš ljubav Božju? Kako čitaš? Jako je važno kako čitamo Bibliju. Koje je tvoje srce? Pa ima ljudi koji čitaju Bibliju da bi ju osporili. Puno sam takvi sreo. Piše ti Bibliju ovo, pa piše ono, pa ja bi to nije ispravno. Žele osporiti Bibliju. Ajde, hvala Bogu, neki su se obratili koji su htjeli proturječiti Bibliju, dokazati da je Biblija laž. Kako se zove onaj najpoznatiji koji je napisao onu knjigu? Mislim da Ben Hur. Da, pisac Ben Hura. Kako se zove, znako? Ne? Da, zaboravili smo, nema veze. Ali uglavnom on, prije nek je napisao tu knjigu, koja je poslije poznati film, ili to je još valjda zadnji dobar hollywoodski film koji je snimljen. Taj čovjek je htio osporiti Bibliju, dokazati da je Biblija laž. Da su to ljudi dodali, izmislili i tako dalje. I kad je počeo proučavati pismo, on je postao kršćan. Obratio se, napisao tu prekrasnu knjigu i tako dalje. Dakle, jako je važno kako čitamo Bibliju. Bibliju trebamo čitati otvorena srca, staviti se pod autoritet Biblije, ispod Biblije. Ne, ja znam što piše u Bibliji, ja sam najpametniji. Nego staviti se pod autoritet Biblije, pod Božji autoritet, onda ti Bog želi govoriti. Neće ti Bog govoriti ako si pun sebe. Blago siromašnima duhom, jer je njihovo kraljevstvo Božje. A nije blago onima koji si puni sami sebe, jer će ti završiti u paklu. Jer nema mjesta za Božji duh, koliko su puni sebe. Ja sam Bog, koliko put sam to čuo. Pa kakav Bog, ja sam Bog. To su mi ljudi rekli, ja sam Bog u svome životu, kakav Bog. Vidiš ovih 10 prsti, sve sam ja to stvorio. I tako dalje, pa sebe veličaju. Gledati tam na televiziji te intervjue s tim nekakvim poznatim osobama, sam to malo gledao. Znate kako to većinom ide? Ja i ja. Ja sam ovo, ja sam ono. A jednog dana, kad stane pred Boga, neće više biti ja, njegovo ja. Žalosno, ali istinito. Idemo dalje na pitanja, imamo još tu pitanja, još samo 2 za danas. Dakle, pogledamo u Evanđelje po Marku, poglavlje 8. Evanđelje po Marku, poglavlje 8. Stihovi 17 i 18. Marko 8. Biblija kaže: Sedamnaest i 18. A kad ih je
A kad je Isus to saznao, upitao ih je: zašto raspravljate što nemate kruha? Zar još ne uviđate i ne razumijete? Zar vam je srce još više otvrdilo? Imate oči, a ne vidite. Uši imate, a ne čujete. Zar se ne sjećate? Interesantno, ova pitanja Isus ne upućuje nevjernicima, Isus upućuje svojim učenicima koji su tamo raspravljali o kruhu. A možemo pročitati. A učenici su zaboravili uzeti kruh, nisu imali sa sobom na lađi više od jednog kruha. I naložio im je govoreći: pazite, čuvajte se kvasca farizejskog i kvasca Herodov. A oni su raspravljali među sobom govoreći: to je zato što nemamo kruha. I sad ide ovaj tekst koji smo čitali. A kad Isus to saznao, upitao ih je: zašto raspravljate što nemate kruha? Zar još ne uviđate i ne razumijete? Zar vam je srce još više otvrdnulo? Imate oči, a ne vidite. Uši imate, a ne čujete. Zar se ne sjećate? Kad sam razlomio 5 kruhova na 5.000, koliko ste punih košara ulomaka podigli? Odgovorili su mu 12. A kad sam 7 razlomio na 4.000, koliko ste punih košara ulomaka podigli? A oni su odgovorili 7. Na to im je rekao: kako ne razumijete? Kako ne razumijete? Često puta smo mi slijepi za duhovne istine koje su u pismu. Često smo slijepi i ne razumijemo pravi namisao ili pravi razlog Isusovih riječi ili onoga što je zapisano u Bibliji. Evo vidite, učenici su tu raspravljali samo zato jer Isus spomenuo kruh. Oni su raspravljali o tome kako nemaju kruha. Ali Isus im je govorio na nešto drugo. Mi to danas znamo. Kad im je rekao: čuvajte se kvasca farizejskog i kvasca Herodova. Znači, on im je govorio o nauku farizeja i o nauku Heroda. Političari imaju svoj nauk, svoju agendu koju žele tebi u mozak ugurati. Žele ti isprati mozak. Mediji ti žele programirati da se ponašaš kako oni hoćeju. Žele te indoktrinirati. Od malena te uče. U školi su te učili isto. Indoktriniraju te od malena. Ideš u školu osnovno i onda te uče. Znate što te tamo uče? Ne uče te oni da je Bog sve stvorio. Prirodu i društvo. Nek te uče da je to nastalo od ameba, iz ničega i tako dalje. Neću sad govoriti. Od malena te indoktriniraju. Kvasca farizejskog. Lažna religija. Učete. Ima Boga, ali vidiš kakav je Bog. Živiš ovaj život na zemlji. I sad ti kroz taj život moraš raditi dobra djela. I onda jednog dana, kad staneš pred Boga, Bog je vaga, on će vagnuti. Ako su tvoja dobra djela teža od tvojih loših djela, ideš u nebo. A ako nisu, ideš, neću reći aj pakao, ideš u čistilište, ajde, da imaš još neku šansu. To je ideja religije. To nema veze s Biblijom. Biblija govori o tome da trebaš Isusa Krista prihvatiti za spasitelja. Da je Isus Krist onaj koji je umro za tebe na križu, za grijehe svakog čovjeka, i tamo su i tvoji grijesi bili. Koje si počinio. Ako njega prihvatiš, onda jedino možeš biti spašen. Nikakva dobra djela te ne mogu spasiti. Nikakva dobra djela. Dobra djela činiš kasnije, kada prihvatiš Isusa i želiš svojim životom mu zahvaliti, onda činiš dobra djela. A dobra djela te ne mogu spasiti. Interesantno pitanje. Zašto raspravljate što nemate kruha? Sama ideja da su raspravljali, o nečem je pogrešno i loše.
A isto tak Pavao kaže tam da mi kršćani nemamo, da nemamo, da nismo to da se raspravljamo, tak neke, sad ne tražim. Uglavnom, ne trebamo se raspravljati previše, trebamo čitati Bibliju. Kaže, zar još ne uviđate, ne razumijete? Ne vidite još, ne razumijete. Koliko stvari Isus učinio čudo u tvom životu i ti na kraju to ne razumiješ. Oni su jeli tamo one ribice i kruhove, nahranili su se lijepo, još im je ostalo 12 košara ulomaka, znači ulomaka, onih dijelova kada je ostalo. Pa im je ostalo onda, kad je 4000 nahranio, 7 košara ulomaka, znači onih ostataka. I nije Bog dozvolio da se to baci, nego da se upotrijebi. Interesantno. I oni to nisu razumjeli. Zašto? Interesantno, učenicima svojim kaže. Zar vam je srce još više otvrdnulo? Pitanje za svakog od nas. Je li ti srce otvrdnulo? Vidiš, Bog je učinio čudo u tvom životu. Zaboraviš. Otvrdne ti srce. Nema veze. Zar se ne sjećate? Kaže ovdje Isus. Zar se ne sjećate? Ne sjećaš se kako je to bilo kad te Isus učinio čudo u tvom životu? Pa samo čudo spasenja. Ja kad se sjetim svog spasenja. Bilo je trenutaka u mom životu kad sam to zaboravio. Kad sam, nažalost, pao ponovo u ovaj svijet, u grijeh. Kao mladi kršćanin i tako dalje. Imao sam problema velike. Zaboravio sam to. Žalost. Hvala Bogu da sam se vratio, da me Bog vratio. Hoću reći, evo vidimo s učenicima tu situaciju. Pred njihovim očima se sve to odbilo i oni su zaboravili. Imate oči, a ne vidite. Uši imate, ne čujete. Zar se ne sjećate? Imaš oči, imaš uši. Da li vidiš? Vidiš li Božje čudo? Vidiš li što Bog radi u tvom životu? Dobro pitanje za nas da se evo malo. I evo zadnje pitanje za danas. A možda to nećemo stići. Koliko sad vremena. Jako interesantno pitanje, moramo započeti pa onda budemo vidjeli kako ide. Dakle, Matej, poglavlje 6, stih 26. Matej 6, 26. Interesantno pitanje. Propovjed na gori. Biblija kaže, Isus govori, pogledajte ptice nebeske, jer one ne siju, niti žanju, niti skupljaju u žitnice. Ipak ih vaš nebeski Otac hrani. Niste li vi mnogo vredniji od njih? Niste li vi mnogo vredniji od njih? Dobro pitanje, da razmislimo koliko vrijedimo i to ćemo onda drugi put nastaviti. To pitanje malo pobliže obraditi. Ali evo, za danas nam je ovo važna pitanja koje moramo uputiti sebi. Zašto si posumnjao? Nisi li čitao? Zar još ne uviđaš i ne razumiješ? To su pitanja. Zar se ne sjećaš? Koje si trebamo postaviti. I nek nam Bog pomogne da nas to potakne, da kroz ova pitanja tražimo Boga i približimo se njemu. I onda ćemo imati blagoslovljeni kršćanski život. Amen.